Hrvatski kreditni rating ostaje na razini trostruko B minusa, stabilnim izgledima, dakle nešto što je, ja bih rekao, u ovim svim okolnostima izuzetno dobra vijest. Kako ja obično uvijek i komentiram, kada komentiram izvješća rating agencije, onda spomenem da u samu tu objavu zapravo još je važnije ono što piše u samom izvješću. I mislim da je samo izvješće izuzetno ne samo pozitivno intonirano, nego mislim kao i uvijek oni objektivno daju određeni prikaz i gospodarsku sliku i fiskalnu politiku, ali naravno i sve ove izazove s kojima se Hrvatska suočava. Inflacija je nešto viša u odnosu na nekakve prijašnje objave. Vlada Republike Hrvatske će kroz, ja očekujem mjesec dana, kada budemo donašali onaj program konvergencije, ažurirati sve, mislim, mi trenutno i radimo na tom ažuriranju makroekonomskog modela, a znači tijekom 4. mjeseca ćemo objaviti i naše zadnje službene projekcije za ovu godinu. To je, dolazi do blagog snižavanja procjene za ovu godinu. S jedne strane, to je viši rast prošle godine, iznad svih očekivanja, dakle, podsjetit ću vas upravo i S&P imao procjenu za 2021. negdje na razini 8,9%, a rast je ostvaren na 10,4%. Međutim, u isto vrijeme mislim da svi odgovorni analitičari, pa tako i naravno kolege u S&P-u, kao što i mi tako, postupamo u ovakvim okolnostima sa velikom dozom neizvjesnosti o nastavku i efektima izravnim i neizravnim što se tiče agresije Rusije na Ukrajinu, da uvijek treba staviti jednu određenu dozu rezerve u bilo kakve makroekonomske projekcije. U smislu projekcije S&P predviđa inflaciju oko 6%. Mi znamo podatke za prva dva mjeseca, 5,7 i 6,3 u siječnju i veljači. Kako smo i puno puta komunicirali, očekujemo da taj trend uzbrzavanja inflacije i zbog određenog baznog efekta se nastavlja u prvoj polovici godine, a onda naravno u ostatku godine puno toga će ovisiti i svim onim drugim čimbenicima koji utječu na ovu inflaciju, prije svega cijene energenata, cijene hrane, ali isto tako i opet ću ponoviti kao i kod gospodarskog rasta okolnosti koje se tiču geopolitičkih i geostrateških zbivanja, događanja. Dakle, manje više sve su to, ja bih rekao, dobrim dijelom egzogene stvari za Republiku Hrvatsku. Naravno, što se tiče same fiskalne politike, vidjeli ste njihove procjene i ja mislim da i u razgovorima koje sam vodio proteklih dana sa rating agencijom i ljudi jako dobro to i razumiju i shvaćaju. Dakle, sve ove naše mjere, ja sam im prezentirao naravno i paket mjera za ublažavanje inflatornih učinaka, vrijedan gotovo 5 milijardi kuna, naravno porezne izmjene, sve one ostale mjere koje su u samom paketu sa punim razumijevanjem to prihvaćaju, ali u isto vrijeme naravno i u samom izvješću, kao recimo što je bio slučaj i kod COVID-a, kad smo morali naravno nalaziti jedan optimalni ili onaj zdravi, dobar balans između nerijetko suprotstavljenih ciljeva. Dakle, s jedne strane da ovdje utječete na ublažavanje inflatornih pritisaka, a s druge strane naravno da ipak štitite održivost javnih financija. Jer opet ću reći, javne financije već 2 godine za redom vrlo jasno pokazuju da njihova uloga i funkcija u gospodarskom i rastu i oporavku i svim gospodarskim zbivanjima uvijek velika i značajna. Što volim reći, niti gospodarstvo, niti država ne može bez jakog gospodarstva, ali ne može niti gospodarstvo bez jake države, poglavito u ovim izvješćima. I nama u Vladi i u Ministarstvu financija zapravo i najznačajnija, kada zapravo čitate koji su to čimbenici koje recimo analitičari i općenito rating agenciju S&P može dovesti do toga da kreditni rating snizi ili povisi. To su oni takozvani negativni i pozitivni rizici. Dakle, negativni kratko su ih objasnili na način da ukoliko gospodarske okolnosti budu slabije od ovih koji se predviđaju, naravno to je uvijek jedan određeni pritisak na sam rating, a pozitivni naravno i da se ti isti gospodarski izgledi materializiraju i rating agencija kao i ostale druge, S&P također apostrofira naš put uvođenja i ulaska u eurozonu kao nešto što će dodatno utjecati na povećanje hrvatskog kreditnog ratinga. Evo, znači na kraju ovoga mislim da možemo biti zadovoljni s izvješćem, nastavljamo naravno naš dijalog i sa ovom kreditnom rating agencijom i sa nekim drugim, pratimo naravno razvoj događanja i mislim da nam je jako važno držati ovaj i dobar ugled i dobru reputaciju koju imamo evidentno međunarodnim financijskim krugovima. Vi znate da je Hrvatska trenutno u postupku priprema i svega onoga što radimo za izdanje, međunarodno izdanje obveznica. Okolnosti na međunarodnim financijskim tržištima nisu najpovoljnije i sjajne, tako da što se tiče našeg izlaska i egzekucije same, tempirat ćemo kada za to dođe najbolji mogući trenutak. Do tada nama je bitno da smo spremni, da svu dokumentaciju i sve razgovore s investitorima do tada učinimo, tako da i ovo izvješće od SMP-a, ja moram reći, nama i pomaže.